Poštovani prorektore gospodine Mlinariću, poštovana izaslanice predsjednika Hrvatskog sabora gospođo Bedeković, cijenjena državna tajnice gospođo Ivanković, poštovani izaslaniče gradonačelnika grada Zagreba gospodine Jurošu, poštovani obnašatelju dužnosti dekana Fakulteta Hrvatskih studija gospodine Grčeviću, cijenjeni dekani sastavnica Sveučilišta u Zagrebu, prodekani, profesori, dragi studenti i gosti, dobar vam dan i dobrodošli na svečanu sjednicu u povodu dana Fakulteta Hrvatskih studija. Vjerujem da vas stihovi hrvatske himne koju je u ovoj prigodi izvela naša studentica kroatologije i sociologije Nikolina Družić redovito mislima vrate u godine rađanja hrvatske samostalnosti. U istom duhu i vremenu rađaju se i hrvatski studiji, simbol intelektualne slobode, mjesto na kojem se njeguje ljubav prema Hrvatskoj, hrvatskoj kulturi i jeziku, potiču ideje te zajednički oblikuje budućnost. Pozdravnu riječ na početku ove sjednice uputit će domaćin svečanosti, obnašatelj dužnosti dekana Fakulteta Hrvatskih studija, profesor doktor znanosti Mario Grčević. Izvolite. Hvala lijepa. Poštovani i dragi gosti, zaposlenici, umirovljenici i studenti Fakulteta Hrvatskih studija. Svima želim dobrodošlicu u svoje osobno ime i u ime obnašatelja dužnosti prodekana koji sjede s moje lijeve strane. To su profesor prodekan za znanost Neven Hrvatić, prodekanica za karijerni razvoj i cjeloživotnu naobrazbu izvanredna profesorica Karolina Vrban-Zrinski, prodekanica za nastavu i studentice, docentica Katarina Dadić, prodekan za poslovanje, docent Ivan Perkov i prodekan za međunarodnu suradnju, docent Wolfi Krašić. Okupili smo se kako bismo proslavili dan Fakulteta Hrvatskih studija. 10. prosinca 2019. godine donesena je statutarna odluka Senata Sveučilišta u Zagrebu kojom su Hrvatski studiji postali fakultetom. Do tada je dan naše ustanove bio 16. studeni. Na taj dan 1992. godine pokrenut se učilišni studij koji je u sadržajne preinake od 1993. godine poznat pod imenom Hrvatskih studija, studija Kroatika. Čast mi je i zadovoljstvo među gostima koji su već spomenuti i drugih uvaženih koje neću
poimence spominjati, pozdraviti s obzirom na ovo upravo rečeno i profesora Damira Borasa, bivšeg rektora Sveučilišta u Zagrebu, koji je upravo 10. prosinca 2019. godine Senatu predložio statusnu promjenu Sveučilišnog odjela Hrvatskih studija u Fakultet Hrvatskih studija. Tada smo dobili prvoga dekana koji je također s nama, prvi dekan našeg fakulteta, profesor Pavo Barišić. Sve vas srdačno pozdravljam, a posebice dekane i prodekane fakulteta koji su svojim dolaskom uveličali ovu proslavu. Hvala vam na dolasku i molim za sve, evo njih, jedan veliki pljesak. Hvala profesoru Grčeviću. Kao što je i spomenuto, s nama su danas i visoki uzvanici koji će nam se obratiti, stoga pozivam prorektora za inovacije, transfer tehnologije i suradnju s gospodarstvom profesora doktora znanosti Tomislava Josipa Mlinarića da uputi prigodnu riječ. Prorektore, izvolite. Hvala lijepo. Cijenjeni visoki uzvanici, kako je naš Damir znao reći kad nam je bio šef, dragi Damire, poštovani obnašatelji dužnosti dekana, poštovane obnašateljice, obnašatelji dužnosti prodekana, kolegice i kolege, dragi studenti. Velika mi je čast, veliko mi je zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti u ime rektora, profesora doktora Stjepana Lakušića, dakako moje osobno ime. Danas obilježavamo 31. godinu postojanja Fakulteta Hrvatskih studija. Tijekom proteklih godina fakultet je iznjedrio generacije studenata i istraživača čije su ideje, entuzijazam i znanje obogatile našu akademsku zajednicu. Fakultet Hrvatskih studija simbol je naše predanosti, očuvanju i promicanju bogate kulturne baštine koja oblikuje naš nacionalni identitet. Ovdje se njegova ljubav prema hrvatskom jeziku i kulturi potiče se kritičko razmišljanje te promiče suživot različitih perspektiva. Svaki uspjeh proizvod je predanog rada, suradnje i vizije svih onih koji su dio ove institucije. Fakultet Hrvatskih studija važan je i potreban za očuvanje identiteta, izučavanje i njegovanje naše povijesti, kulture i tradicionalnih vrijednosti, te njegova misija izuzetno važna i nezaobilazna. Danas, dok obilježavamo postignuća prošlosti, potrebno je osvrnuti se i prema budućnosti. S obzirom na dinamične promjene u svijetu, nužno je potrebno ostati otvorenim za inovacije, prilagođavati se novim izazovima te neprestano težiti napretku i izvrsnosti. Fakultet Hrvatskih studija ima potencijal biti ne samo svjetionik znanja, već i most između prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Snaga koju akademska zajednica ima u oblikovanju budućnosti nije zanemariva. Stoga budimo ponosni na postignuto, ali istovremeno odlučni u nastojanju da nastavimo graditi bolju budućnost, ne samo za akademsku zajednicu, već i za naše društvo u cjelini. Čestitam vam na ovome značajnom jubileju i želim vam sve najbolje u budućem radu. Podršku sveučilišta ćete imati kao i uvijek. Živjeli! Zahvaljujem prorektoru Mlinariću. Čast mi je još jednom pozdraviti i najaviti izaslanicu predsjednika Hrvatskog sabora, izvanrednu profesoricu doktoricu znanosti Vesnu Bedeković, koja će nam se također obratiti. Gospođo Bedeković, izvolite. Hvala vam lijepa na ovoj lijepoj najavi, poštovani domaćine, poštovani obnašatelji dužnosti dekana Hrvatskih studija profesora Grčeviću, poštovane i uvažene prodekanice i prodekani, uvaženi prorektore, poštovana izaslanice ministra znanosti i obrazovanja, državna tajnice Ivanković, izaslaniče gradonačelnika grada Zagreba, gospodine Juroš, poštovani bivši rektore, poštovani bivši i prvi dekane Hrvatskih studija,
profesore Barišić, uvažene predstavnice i predstavnici akademske zajednice, profesori hrvatskih studija, zaposlenici hrvatskih studija, a uvijek i na prvom mjestu poštovane studentice i studenti. Prije svega dozvolite mi zahvaliti obnašatelju dekana vama na pozivu da evo, u ime predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Gordana Jandrokovića podijelim s vama radost obilježavanja dana hrvatskih studija i radost obilježavanja ove važne obljetnice. Naravno, čestitam i vama i svim zaposlenicima i sadašnjim i bivšim hrvatskih studija na ovoj važnoj obljetnici. Čestitam naravno dan fakulteta, ne samo u ime predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Gordana Jandrokovića, nego u ime svih članica i članova saborskog odbora za obrazovanje, znanost i kulturu. Dakako, čestitke i u moje osobno ime i naravno srdačan pozdrav svima onim redom i onom čašću kao što je to učinjeno u najavi. Naravno, u ime predsjednika Hrvatskog sabora i dalje vam želim puno uspjeha u daljnjem radu, a naravno u ozračju, evo, nadolazećih blagdana, iako nam je danas lijep, rekli bismo gotovo proljetni dan, ipak pomalo dolaze blagdani, pomalo dolazi Božić i Nova godina i upravo u ozračju, dakle, božićnih i novogodišnjih blagdana svima vama, vašim obiteljima, želim da Božić podari obilje blagoslova, a svaki dan i vama i svima vašima u sljedećoj 2024. godini neka bude ispunjen zdravljem i dobrotom i svakako uspjehom na poslovnom i na privatnom planu. Svima svako dobro i živjeli. Hvala gospođi Bedeković. S nama je u ovoj prigodi i državna tajnica u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, docentica doktorica znanosti Iva Ivanković, koju isto tako molim da nam uputi pozdravnu riječ. Gospođo Ivanković, izvolite. Dobar dan svima. Prije svega uvaženi obnašatelju dužnosti dekana, dragi profesori, profesorice, kolegice i kolege. Ja sam izuzetno radosna što sam danas uspjela doći ovdje iz dva razloga. Jedan je razlog što vas imam prigodu pozdraviti i čestitati na uspjehu i radu u ime Ministarstva znanosti i obrazovanja i našeg ministra Radovana Fuchsa. A s druge strane, zato što je ovo moja učionica. I ovdje ja držim nastavu, ovo je moja institucija, moj fakultet, pa sam zbog toga dodatno uzbuđena. I čestitam naravno svim profesorima, kolegicama, kolegama i naravno studentima, vidim i neke ovdje koji su me slušali, što me posebno veseli, što imam prigodu i radost podijeliti s vama. Mislim da nema puno potrebe govoriti o tome koliko su hrvatski studije, fakultet hrvatskih studija važni kao institucija u izgradnji hrvatskog društva, u izgradnji onih vrijednosti koje su nam potrebni i u izgradnji hrvatskog identiteta. Ispred institucije iz koje dolazim i unutar sektora koji kao dužnosnik pokrivam, dakle državni tajnik za rani predškolski odgoj, za osnovno obrazovanje, za srednje obrazovanje, za obrazovanje odraslih, dakle sve osim visokog obrazovanja, ali i tu sam, mogu reći, doma, izuzetna mi je čast i radost čestitati i zaželjeti da i dalje produciramo kvalitetan kadar koji utječe na razvoj i rast mladih ljudi. Ovo je jedno učilište, visoko učilište koje je na tom putu izuzetno uspješno. Dakle, učitelji su oni koji grade naše društvo i koji prenose ne samo znanja, vještine, sposobnosti, kompetencije, nego možda i nešto što je važnije od toga, to su vrijednosti. I vjerujem da ova kuća, ova institucija je na dobrom tragu da bude ono što jest, dakle, uspješna, kvalitetna i da na tome i dalje ustraje, a za to su naravno zahvalni i zadužni svi.
Čestitam još jednom, želim puno uspjeha, posebni pozdrav i studentima mojim i na tragu onoga što je rekla uvažena zastupnica profesorica Bedeković, s obzirom da se nalazimo u predblagdanskom razdoblju, želim vam svima mirne i vesele i blagoslovljene praznike. Hvala lijepo. Zahvaljujem gospođi Ivanković. Drago mi je što radost ove svečanosti s nama dijele i predstavnici gradske vlasti. Stoga pozivam pročelnika Gradskog ureda za obrazovanje, sport i mlade, gospodina Luku Juroša, da nam se obrati. Izvolite. Dobar dan svima, poštovani obnašatelju dužnosti dekana, poštovane prodekanice i prodekani, poštovana državna tajnice, poštovane izaslanice predsjednika Hrvatskog sabora, poštovani prorektore, poštovani bivši rektore, studentice i studenti, profesorice i profesori, dopustite da vas pozdravim u ime gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Tomislava Tomaševića, koji se, nažalost, nije mogao pridružiti na ovoj doista velikoj i značajnoj obljetnici Fakulteta Hrvatskih studija. Veliko i značajno je zbog toga što ovih godina možda više nego ikad vidimo značaj i važnost društvenih i humanističkih znanosti koje se ovdje već 31 godinu toliko kvalitetno analiziraju, studiraju, znanstveno proučavaju. Nakon korone, nakon potresa, sa dolaskom umjetne inteligencije, društvena i humanistička pitanja s kojima se naše društvo i cijeli svijet suočavaju možda su teža nego u mnogim periodima, mnogim desetljećima koje su im prethodila. I doista vaš rad i kao znanstvenika i kao profesora, ali i kao studenata i studentica i oni koji će preuzeti odgovorne uloge u društvu za koju godinu, možda je važniji nego ikad. I stoga je iznimno važno i drago nam je da kao grad smo domaćin, imamo sreću da imamo ovdje sveučilište u Zagrebu kao najznačajniju hrvatsku znanstvenu i visokoobrazovnu ustanovu i u sklopu njega snažne fakultete, pogotovo u društveno-humanističkom području. I grad Zagreb u tom smislu uvijek stoji i stajat će za suradnju sa sveučilištem, sa rektorom i sa fakultetima i s dekanima, već dulje vrijeme razgovaramo o kampusu Boranga i grad Zagreb uložit će sredstva da riješi pitanja koja se desetljećima nisu riješila oko kampusa Boranga. Izuzetno mi je drago da baš danas ovdje ovu obljetnicu imamo u ovoj dvorani na kampusu Boranga i da mogu ispred grada govoriti o tomu da se stvari napokon kreću. Ali i pored toga, evo vidimo, ovdje nam je prorektor za tehnološku suradnju i tehnološki razvoj. Znači, to nije samo pitanje razvoja infrastrukture kampusa Boranga, nego i razvoj znanstveno-istraživačkog transfera tehnologije. Jedna od tema o kojima razgovaramo jest i transfer tehnologije ovdje na kampusu Boranga. Tako da, doista veliko je zadovoljstvo ovdje danas predstavljati grad Zagreb i zahvaliti se vama na onome što radite i zaželjeti vam još jednom čestitke za vašu 30. obljetnicu i 31. obljetnicu i mnogo uspjeha u budućnosti. Hvala. Hvala gospodinu Jurošu. Nakon prigodnih obraćanja naših visokih uzvanika, vrijeme je za glazbeni predah za koji će se pobrinuti naša kantautorica i pjesnikinja Lidija Bajuk. Izvolite. Dobar vam dan svima. Dobar dan domaćinima, dobar dan vama gostima, svakako i studentima, studenticama. Mi ćemo, kao Lidija Bajuk trio, doprinijeti, nadam se, i ovom današnjem obilježavanju i obljetnici na kojoj vam od srca čestitamo.
Na tragu onoga što smo čuli u uvodnom dijelu vezano za promicanje hrvatske kulturne baštine. Prve dvije pjesme su zapravo nekako dijametralno odmaknute. Povest ćemo vas najprije na otok Ugljan. Dušo, jele moja, u tebe je roba moja. Ne beri je u vodici, neg je beri u suzici. Lijepa, upravo smo u studenom obilježili 5 godina od uvrštavanja Međimurske popevke na UNESCO-vu listu, ali i 10 godina, znači puno više, od uvrštavanja Međimurske popevke na nacionalnu listu, naravno to je bilo prvo. Evo, u spomen i na te naše dvije velike obljetnice i na toj zaštiti osobno sam sudjelovala, što mi je naravno kao Međimurkoj bila na neki način dužnost i velika čast, otpjevat ćemo jednu međimursku pjesmu. Snočka sam se njala da sam s tobom spala, čuhaj, haj. Jutro sam se stala, nikoga ne našla, čuhaj, haj. Zela sam vedricu, išla po vodicu, cukra bala, nikoga skledala, čuhaj, haj. Ja sam ti se njala, da sam s tobom spala, čuhaj, haj.
jutro sam se stala, nikoga ne našla, ču haj, haj. Hvala gospođi Bajuki i njezinom sastavu na ovoj jedinstvenoj interpretaciji. Mislim da ih možemo nagraditi još jednim aplauzom. Dragi uzvanici, slijedi godišnje izvješće o radu Fakulteta hrvatskih studija u protekloj akademskoj godini, koje će podnijeti obnašatelj dužnosti dekana fakulteta. Profesor Grčeviću, izvolite. To je statutarna obveza svakoga dekana podnijeti jednom godišnje izvješće o radu. Prije nego što započnem s tim dijelom, moram reći da sam obnašateljem dužnosti dekana ovoga fakulteta imenovan 24. svibnja i da je prije mene, znači do tada, obnašatelj dužnosti dekana bio profesor Stjepan Ćosić, koji nažalost nije s nama. Pa se onda dio onoga o čemu ću govoriti odnosi i na njegovo mandatno razdoblje. Fakultet hrvatskih studija trenutno ima 112 zaposlenika, od čega 30 zaposlenika u administrativnom sektoru, a 80 zaposlenika na znanstveno-nastavnim i suradničkim radnim mjestima. S nama su i stariji članovi hrvatskih studija dok nismo bili fakultet, koji se sjećaju vremena u kojima su hrvatski studiji imali samo jednoga zaposlenika i to nije bilo tako davno. Ove godine dvoje naših umirovljenih profesora postalo je profesorima emeritusima, na što smo posebno ponosni. To su profesorica Mirjana Matijević-Sokol i profesor Marko Pranjić, koji su ovdje s nama. Istaknuti treba, kada je o osobnim zaslugama riječ, i to da je 2022. godine bivši obnašatelj dužnosti dekana, profesor Stjepan Ćosić, izabran za redovitoga člana Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Hrvatski studiji znatno su smanjili broj vanjskih suradnika proteklih godina, no i dalje se u duhu svoje tradicije, u sklopu koje su svoju nastavu izvorno temeljili isključivo na vanjskim suradnicima, i danas se oslanjaju na kvalitetne vanjske suradnike, o čemu svjedoči otprilike 160 ugovora o djelu koje smo sklopili s vanjskim suradnicima u zimskom i u ljetnom semestru.
Treba spomenuti i to da smo tijekom akademske godine sklopili 21 ugovor za mentore na hospitacijama u suradničkim institucijama. A sada nekoliko riječi i o studentima. U prosincu ove godine na našem fakultetu studira sveukupno 1411 studenata, od čega 741 na prijediplomskim studijima, 494 na diplomskim studijima i 176 na doktorskim studijima. Što se doktorskih studija tiče, najveći broj studenata imamo na doktorskom studiju povijesti, potom na studiju kroatologije, a na trećem mjestu na doktorskom studiju filozofije. To su izuzetno dobre brojke koje dolaze do punoga izražaja zapravo tek onda kada se uzme demografsko stanje u zemlji i činjenica da se na nizu drugih fakulteta smanjuje broj studenata zbog demografskih procesa. Na prvu godinu prije diplomskih studija upisali smo 238 studenata, čime smo redovitu upisnu kvotu popunili s 82%. Istaknuti treba da smo upisali dvoje studenata iz kvote za Hrvate izvan RH, što ne izgleda puno na prvi pogled, no što jest puno kad se usporedi s drugim fakultetima na kojima je ta brojka uglavnom nula. Na diplomskim studijima popunjenost kvote je 68%, što je nešto manje nego na prijediplomskim studijima, no očekivano i u granici tolerancije. U usporedbi s prethodnim razdobljem uočljivo je da se povećala ukupna popunjenost na diplomskim i na prijediplomskim studijima i mi se nadamo nastavku toga trenda. Naše izlazne brojke jesu u korelaciji s ulaznima, pa je prijediplomski studij završilo ove akademske godine 230 studenata, a diplomski studij 153 studenata. Vezano uz doktorske studije, treba istaknuti da smo u posljednje dvije akademske godine upisali čak 60 studenata, da je u tom razdoblju odobreno 10 tema doktorskih radova i da je obranjeno 6 dizertacija. Dobre brojke bilježimo i na našem poslijediplomskom modulu pedagoško-psihološko-didaktično-metodičkog obrazovanja, na kojem imamo 118 polaznika i koji je od 2013. godine do danas završilo 487 polaznika. Međunarodna suradnja nam također nije slaba strana. Trenutno imamo 17 sklopljenih ugovora iz programa Erasmus Plus sa ovdje popisanim sveučilištima, s kojima je pojedinačno s nekima intenzivnija suradnja, s nekima manja, sveučilišta neću pojedinačno čitati. Poprilično zadovoljni možemo biti i našim dosadašnjim projektnim aktivnostima. Fakultet je bio partnerska ustanova u EU projektima kojih je ukupna vrijednost bila oko 1,5 milijuna eura. Među našim institucijskim projektima istaknuo bih projekt digitalizacije dokumentacijsko-arhivskog gradiva Hrvatskih studija, na kojem se digitaliziraju razne tiskovine, prije svega sva godišta dnevnih novina Vjesnik, koji je, znamo, više ne izlazi, ukinut je i cilj je da po skeniranju digitalizaciji da se napravi pretraživa baza koja će biti od koristi ne samo za jezično istraživanje, nego i za povjesničare i sve druge istraživače. Fakultet je bio organizator ili glavni organizator nekoliko održanih znanstvenih i znanstveno-stručnih skupova, a planiraju se putem fakultetskog vijeća i drugi znanstveni skupovi. Spomenuti treba i to da se redovito održala
i nastava naših dviju ljetnih škola, od kojih je jedna posvećena latinskom jeziku i kulturi, a druga hrvatskom jeziku i kulturi za nastavnike i studente hrvatskog jezika u dijaspori. Naš časopis Kroatologija i dalje redovito izlazi, izlazio je redovito i u protekloj akademskoj godini, a u međuvremenu je uvršten u 7 međunarodnih baza. Uskoro se očekuje, budući da smo ispunili uvjete, i uvrštavanje u jednu od najvažnijih. Dobio je status A2 u društvenim znanostima, što također nije, evo, loš pokazatelj za razvoj toga časopisa. Pred kraj bih se osvrnuo i na našu knjižnicu u kojoj ćemo imati domjenak i naše ugodno druženje. Ona se trenutno se puni hranom, onaj glavni dio čitaonice, a inače se neumoljivo puni ne samo fizičkim primjercima knjiga i časopisa, nego i onima na digitalnoj razini, o čemu svjedoči 3022 publikacije koje su unesene u digitalni portal Dabar. Ovo svoje godišnje izvješće, koje ne bi trebalo prijeći 10 minuta o trajanju, završio bih napomenom. Danas je u listopadu posjetilo reakreditacijsko povjerenstvo Agencije za znanost i visoko obrazovanje. Nadamo se da smo one glavne stvari sa uspjehom pokazali. Nakon posjeta povjerenstva fakultet je donio i novi statut naše ustanove, koji je sada na sveučilištu u proceduri, tako da ćemo uskoro biti usuglašeni sa statutom sveučilišta u Zagrebu i novim zakonom o visokoj znanosti. I iz svega toga proizlazi da doista ulazimo u sljedeću akademsku godinu puni optimizma i, evo, poprilično se nadam i siguran sam da ćemo se onda vidjeti i sljedeće godine. Hvala vam lijepa. Zahvaljujem profesoru Grčeviću na izlaganju iz kojeg je vidljivo da ova naša mlada akademska zajednica napreduje i raste, unatoč, a možda čak i zahvaljujući izazovima s kojima se suočava. Mi ćemo sada ponovno uživati u glazbenoj izvedbi naše posebne gošće Lidije Bajuk. Izvolite. Još jedna dalmatinska pjesma, tradicijska naravno, koja je svjedočanstvo susretanja praslavenskih elemenata sa kršćanskim elementima, ali čak i sa nekim novim motivima. Znači, kao svjedočanstvo doista nevjerojatne starine, ali i suvremenosti. Ustala, bile je dvore pomela, hladne je vode donila, crnu je kavu skuvala, budi. Thank you.
daj mi majko, konjica, konjica, obuzdaj konja mjesecom, pokri ga svilom zelenom, zelenom, a mene majko crljenom. Metni na konja dara tri, prvi dar zla, da predstavim svoje prijatelje i glazbene suradnike. Stanislav Kovačić na violončelu. I Borna Šercer na perkusijama. Također se pridružujemo čestitkama u ovo adventsko, a doskora i u božićno novogodišnje vrijeme. Od srca vam želimo mir, zdravlje, svako dobro. I jedna takva prigodna pjesma, tradicijska, iz našeg Turopolja. Dobar vam večer, gospodar, dobri vam Jezuš goste dal, novo se leto veseli, da nam se Jezuš narodi. Sišla nam sišla penica, spod one gore visoke, novo se leto veseli, a nam se Jezuš narodi. Su vetri hlidili Jezuša dete nuhali, novo se leto veseli, da nam se Jezuš narodi. Su
hvala Lidiji Bajuki i njezinom sastavu na ovom glazbenom putovanju, pogotovo cijeloj Hrvatskoj. Dragi uzvanici, slijedi dio svečanosti posvećen našim studentima koji su se u protekloj akademskoj godini istaknuli svojom izvrsnošću u nastavi, ali i u aktivnostima kojima se promiče naš fakultet i koje pridonose kvaliteti studiranja. Molim profesora Grčevića i obnašateljicu dužnosti, prodekana za nastavu i studente, docenticu doktoricu znanosti Katarinu Dadić, da siđu pred katedru i pripreme se za dodjelu nagrada. Dekanovom nagradom najboljem studentu završne godine nagrađuju se Ivan Budimir, sveučilišni diplomski studij povijesti. Karmen Dadić, sveučilišni prijediplomski studij kroatologije. Ante Franić, sveučilišni prijediplomski studij povijesti. Dora Greguranić, sveučilišni prijediplomski studij filozofije i kulture. Mario Guberina, sveučilišni diplomski studij komunikologije. Božena Marković, sveučilišni prijediplomski studij komunikologije i sveučilišni prijediplomski studij sociologije. Fran Miškić, sveučilišni diplomski studij sociologije. Petra Paklan, sveučilišni diplomski studij filozofije. Nika Pavlović, sveučilišni diplomski studij psihologije. Antea Radan, sveučilišni prijediplomski studij psihologije. Ana Tušek, sveučilišni diplomski studij kroatologije. Dekanovim priznanjem za izvannastavne aktivnosti kojima se promiče Fakultet hrvatskih studija i koje pridonose kvaliteti studiranja, nagrađuju se Ivana Brlečić, Martina Čordaš,
Društvo studenata povijesti Ivan Lučić Lucius. Dora Freit. Anastasija Gobin. Lucija Grgić. Karlo Jagatić. Ana Marija Jasak. Sara Kelenić. Luka Ivan Kovačić. Viktorija Lučić. Mislav Mikota. Kristina Paj. Lucija Pušonjić. Ana Šestak. Karla Vuković. Čestitam svim nagrađenim studentima i ujedno pozivam profesora Grčevića da nam se još jednom prigodno obrati. Izvolite.
ovaj dio se bliži kraju. Zahvaljujem svima na tom što su došli. Svima želim čestit Božić, svako dobro i sretnu novu godinu. I pozivam vas srdačno da prijeđemo preko u drugu zgradu, ondje se održava domjenak, preko puta, na ulazu u drugu zgradu, znači u prostorije naše knjižnice, imat ćete priliku sresti i naše studente komunikologije koji imaju tradicionalno dug niz godina svoj božićni sajam humanitarnog tipa i siguran sam da će oni svi biti veseli ako se netko od nas kod njih i zadrži na štandu. Evo, ali nije nikakva obveza. Hvala vam i evo, radujem se druženju uz dobru hranu u zgradi naše knjižnice. Ima još jedna sitnica prije nego što se raziđemo. Izvan protokola, ali... Hvala vam još jednom i u moje ime što ste svojim dolaskom uveličali ovaj događaj. Prije nego što nastavimo druženje u knjižnici, dekan Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru, profesor doktor znanosti Marin Čorluka, izrazio je želju darovati sliku našem dekanu. Izvolite. Formalni dio ove svečanosti zaključit ćemo studentskom himnom Gaudeamus Igitur. Do neke druge prilike, srdačan pozdrav.